Dobro večer u vijestima iz kulture, poštovani gledatelji. Evo događaja koji su obilježili dan. 500-tinjak kulturnih djelatnika dalo podršku inicijativi za bolje radne uvjete u kulturi. Kulturni djelatnici ovih dana skupljaju potpise na novoj platformi za bolje radne uvjete u kulturi – Kruh. Naime, podrška je to kodeksu prakse za pošteno plaćeni rad u kulturi s ciljem njegove postupne, ali cjelovite primjene u Hrvatskoj. Do sada ga je potpisalo gotovo 500 kulturnih djelatnika, umjetnica i umjetnika. Evo što su poručili. Onaj tko mora svaki mjesec platiti stanarinu i režije i nema obitelj u Zagrebu, od honorara ne može preživjeti. Polje kulture je u strukturnom smislu feminizirano, a time i potplaćeno. Tek dio je ovo svjedočanstava kulturnjaka na platformi za Kruh, a kodeks prakse za pošteno plaćeni rad u kulturi 523 ih je potpisom podržalo. Skupit ćemo potpise tijekom cijelog ljeta. Ono što zapravo želimo je postupna implementacija načela kodeksa, dakle pošteno plaćenog rada u kulturi, u sve javne dokumente koji se tiču polja kulture u Republici Hrvatskoj i u javne ustanove. Ova samostalna umjetnica od fakulteta radi do 16 sati dnevno, a jedva ima 6 godina staža. Ususret bijenalu slikarstva ističe niz nelogičnosti. Od umjetnika se očekuje da izlažu besplatno. Sami plaćaju produkciju, sami plaćaju put, transport i sve druge troškove. Lucija pak u Savezu pisaca izvedbenih dijela ističe nepostojeće cjenike. Ili su netransparentni ili unutar institucija javno nedostupni. Ono što je problem što ne postoji nekakav ajmo to tako reći, minimum koji bi bio zapravo zadovoljavajući, ispod kojeg se zapravo cijena ne može spuštati. I plesni umjetnici muku muče s financijama. Za svaki projekt svi suradnici u stvari su uvijek potplaćeni, što dovodi do toga da ljudi ili nemaju dovoljno posla, što znači da nemaju nikakvu sigurnost, ili dovodi do toga da moraju raditi na 5-6 projekata istovremeno, što naravno dugoročno nije održivo. Destimulirani smo fiskalno sa obvezom fiskalizacije, nemogućnosti imanja web shopova, sa otežanim radom, nemogućnosti izdavanja računa dok je izvan Hrvatske to posve normalno. Platforma sadrži i niz analiza i ističe najugroženije skupine, freelanceri i mladi umjetnici, no nudi dijalog kako bi se došlo do rješenja, jer bez njih i bez kruha nema ni igara. A ove subote pozvani ste ispred zgrade HNK na koncert Vraćam se Zagrebe tebi. Hvala na pozornosti i laku noć.